dvojicu pripala Makedoncima. Njih više od 1000 doputovalo je u Varaždin. Glasno i bez rezervnu potporu svojim rukometašima sinoć su pružili čak i nakon izgubljene utakmice. Ivan Čorkalo. Kao na domaćem terenu, makedonski navijači feštali su do jutra. Unatoč tijesnom porazu protiv Tunisa, nakon utakmice slavilo se kao poslije pobjede. Vino i pivo ispijalo se u hektolitrima i tražio se način da se ispere gora fokus poraza. Naravno. Izvrta mnogo i bolje. Makedonsku reprezentaciju u Varaždinu bodri čitava vojska navijača. U grad ih je stiglo više od 1000. Baza im je šator jedne makedonske tvrtke u središtu grada. Iz njega će se, bez obzira na rezultate, boriti do kraja tjedna. A navijači ko navijači uvijek su puni optimizma. Azil, Germanija, Rusija, sljedeći pobedi, me! Ame, na finale! I ona da će pobedi, me lijepak je vidite! Makedonci su pokazali kako se bodri nacionalna momča. Minama su ostavili srce, ali su se pokazali velikim i u porazu. Ja ćemo od Bitola! Postavite zalivačka grupa Čkermari, koja znaje da vodi država da ima dobro i vodstvo. Jedna je Makedonija, jednike Čkermari! No neki se s nostalgijom prisjećaju života u istoj državi. Makedonski navijači oduvijek gaje simpatije prema Hrvatskoj. Temperamentom su i onako vrlo slični Hrvatima. Simpatije Varatinaca i srca Varaždinke osvojili su vrlo brzo.